A sve više postajemo prkiče, to je moj problem. Evo, izrazita mi je čast i ponos biti danas ovdje i na predstavljanju naših kandidata za župana i gradonačelnicu grada Dubrovnika. A posebno mi je čast iz razloga što, eto, bili smo mi kroz nekako prošlo vrijeme, kao mi smo stranka koja se raspada, stranka koja je bljesnula pa potonula. Ovi ljudi iza mene dokazuju da tome nije tako. Znači, naša županija treba promjene, to sada svi vide. Nakon 3 desetljeća neuspješnog vladanja, znači lijevih i desnih, došlo je vrijeme da građanima ponudimo jednu drugačiju politiku. Povratak vrijednostima koje mi svi tu zajedno dijelimo. I najvažnije, osiguramo uvjete života primjerene 21. stoljeću i bogatstvu prirodom koje nas okružuje. Svi znamo koje je to bogatstvo u kojem živimo u Dubrovačkoj županiji. Naša županija nije samo turizam, u kojem svi danas vide slamku spasa i izgovor za nerad. Ako pitanje nemaju posla i nemaju gdje se nalaziti, zato ćemo se fokusirati na stambeno pitanje vladi koje se već godinama ne rješava, dok za ovaj pokušaj HDZ-ovog posla mogu reći da je sve samo nepravedan. Mi ćemo napraviti nove stanove, a natječaj će biti po puno pravednijim kriterijima. Pokazala da naše gospodarstvo ne smije ovisiti samo o turizmu. Stoga ćemo pokrenuti razvijanje drugih industrija, poput filmske. Jer je naš grad pokazao veliki potencijal za njih, ali je nažalost nisu znali iskoristiti. Jer mi znamo ko smo, što smo, ko želimo biti i kud želimo biti. Dakle, ja ću ponoviti ono što sam rekao negdje u sredini. Politika nije viša matematika nego obični račun koji treba znati. Ja vam ne nudim genijalce, odnosno ja ne podržavam genijalce, iako ovaj Matić je bio na granici toga, njega znam kao dječarca, gdje se izgubio, to je bio najbolji učenik i osnovne i srednje škole.